Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dobrodošli u naš novom video. Danas je 31.1. i govorimo o Svetom Ivanu Bosku. Sveti Ivan Bosko ili italijanski Giovanni Melchiore Bosko. Beći Castel Nuovo d'Asti, danas Castel Nuovo Don Bosco, rođen je 16. kolovoza 1815. a umro je u Torinu 31. siječnja 1888. godine. Talijanski je svećenik, pedagog, utemeljitelj salizijanske družbe i katolički svetac. Tijelo mu je ostalo neraspadnuto do danas. Ivan Bosko rodio se u selu Beći, 30 km od Torina. Otac mu je bio jedan od najsiromašnijih seljaka u tom mjestašcu. Ženio se dva put. Iz prvog braka ostao mu je sin Antun, a od drugom je dobio sinove Josipa i Ivana, da bi umro dvije godine nakon Ivanovog rođenja, kao devetogodišnjak. 1824. Ivan sanja svoj prvi značajni san, koji će sve jasnije zacrtavati njegovu budućnost, da bi kao 12-godišnjak 1829. morao otići od kuće i 3 godine služiti u štali jednog seljaka. Zaljubljen u knjige, potom se školovao radeći različite poslove. U školi je osnovao društvo veseljaka 1832. kao 20-godišnjak 1835. ulazi u sjemenište i postaje svećenikom 1841. Te iste godine započinje se okupljanjem napuštene mladeži. Ubrzo počinje pisati. Unajmljuje Pinardijevu kuću 1846. i 1848. odlučno odbija bilo kakav politički angažman. Sljedeće godine neuspješno pokreće i novine Prijatelj mladeži. Osniva društvo za uzajamnu pomoć radnika 1850. i pokreće seriju knjižica Katoličko štivo 1853. koja izlazi svaki mjesec i ima izvrstan odjek. Istodobno u oratoriju započinju s radom strukovne radionice. Cilj mu je da ne samo vjerski odgoji mlade, nego ih i zanatski osposobi. Četvorici mladića 1854. predlaže osnivanje salezijanaca, a iste godine u oratoriji dolazi i Dominik Savio, koji će nakon samo 3 godine boravka, umro je 1857. ostaviti neizbrisiv trag i podići ugled Don Boskova odgojnog sustava. Iste godine započinje smišljati pravila salezijanske družbe, koji će službeno nastati u godini rata za talijansku neovisnost 1859. Njegova jedinstvena metoda odgoja, preventivni sustav, izgrađivala je u mladeži ljudske vrednote, kršćanska načela i omogućavala im da svojim rukama zarađuju za svagdašnji život. 4 godine kasnije otvara prvu salezijansku kuću izvan Torina, da bi na 10. godišnjicu 1864. proglašenja dogme obezgrešno započeo gradnju svetišta Marije Pomoćnice, koja je posvećena u godini lurdskih ukazanja 1868. Sljedeće godine papa je odobrio pobožnu salezijansku družbu, a Don Bosco započeo s tiskanjem biblioteke talijanske mladeži, u kojoj je do 1885. godine izdao 204 sveska. U drugoj pokoncilskoj godini 1872. osniva
družbu kćeri Marije pomoćnice, a 3 godine kasnije šalje prve misionare u Južnu Ameriku, nakon čega osniva i 3. Salezijanski red, suradnike, 1876. Papa Lav XIII. Povjerava mu izgradnju rimske bazilike Presvetom srcu Isusovu, 1880. zbog čega putuje po Francuskoj i Španjolskoj. Posao je uspješno okončao 7 godina kasnije, 1887. Već istražene snage i narušena zdravlja umire u zoru 31. siječnja 1888. godine. 1929. je proglašen blaženim, a na Uskrs 1934. svetim. Blagdan mu se slavi 31. siječnja. 1988. Papa Ivan Pavao II. Proglasio ga je ocem i učiteljem mladeži. Evo, dragi naši, to bi bilo ukratko to o Svetom Ivanu Bosku.